Prema presudi optuženi Mario Eriksson, krajem 2007. predstavivši se kao direktor tvrtke POR Hrvatska Johannes Mayer, skrivotvorenom je putovnicom i žigom na šalteru Raiffeisen banke zatražio isplatu 12 milijuna kuna. Lažne dokumente nabavio mu je Damir Ivanetić, a pomogao im je i osobni bankar Leo Đerđ. Isplatu je sukladno dogovoru odobrila službenica Marija Kneif, a su potpisala je Đurđica Brkić, koja je prema optužnici vjerovala kolegici pa nije provjerila nalog. Za sudjelovanje u prevari Erikssonu je navodno isplaćeno 50.000 eura. Nakon počinjenja djela gubio mu se svaki trag, a uhićen je 2 godine kasnije u Austriji na temelju snimke videonadzora banke. Presudu je dočekao nakon vrlo kratkog suđenja. Sud optuženika Marija Erikssona za kazneno djelo iz članka 337 stav 1 i 4 Kaznenog zakona utvrđuje kaznu zatvora u trajanju od 6 godina. Za kazneno djelo iz članka 311 stav 2 Kaznenog zakona sud optuženiku Mario Erikssonu utvrđuje kaznu zatvora u trajanju od 10 mjeseci. Erikson je osuđen na jedinstvenu kaznu u trajanju od 6 godina i 6 mjeseci, a kao olakotne okolnosti sud je uzeo obzir njegovo priznanje, držanje pred sudom te spremnost na suradnju pri otkrivanju detalja slučaja. Otegotna okolnost bila je osuđenost optuženika zbog raznovrsnih drugih kaznenih djela, uključujući i prijevare. Osim zatvorske kazne, Erikson će morati oštećenoj banci isplatiti iznos od 9,1 milijuna kuna te zatezne kamate. Zadovoljni smo izrečenom osuđujućom presudom, ali nismo zadovoljni izrečenom kaznom, te ćemo po primitku pisanog otpravka presude podnijeti žalbu zbog odluke o kazni. Čitanju presude nije nazočio odvjetnik optuženog Čedo Prodanović. Prodanović je, podsjećam, odvjetnik i bivšeg premijera Ive Sanadera, s kojim je Erikson zajedno bio u salzburškom pritvoru.